Bok, ja sam Ijan i danas ti dajem tri savjeta kako izgraditi veće ruke. Savjet broj 1. Ruke stavi na prvo mjesto u treningu. Ako na određeni dan imaš vježbe za ruke, odradi ih prve u treningu. Time ćeš osigurati da si najodmorniji i imat ćeš najviše snage za odraditi najviše moguće kila u tom treningu na mišić koji prvi radiš jer je najodmorniji. Naprimjer, ako radiš push trening, znači prsa triceps, prvo odradi triceps u tom treningu, ako radiš pull trening, prvo odradiš biceps, ako radiš full body, odradiš i biceps i triceps na početku treninga kad su ruke najodmornije. Možda si misliš da će ti padat performanse na drugim vježbama ako na početku odradiš ruke, međutim, tebi je trenutno poanta izgraditi veće ruke. Tako da nije pretežito bitno jel tebi padne performans sad na benchu ili na overhead pressu ili na zgibovima, jer cilj ti je izgraditi veće ruke, biceps, triceps, podlaktice. Tako da, ruke su prioritet i ruke idu na prvo mjesto u treningu. Savjet broj 2. Sve višezglobne vježbe koje možeš raditi na način da pogode najviše ruke, radi na taj način. Šta pod time mislim? Ako radiš široke zgibove, puno bolja varijanta je da radiš uski pothvat kako bi puno više gađao biceps. Ako radiš široki bench, puno bolja varijanta bi bila da napraviš uski grip kako bi puno više gađao triceps. Ako ti je najdraža vježba, na primjer povlačenje sajla za donja prsa, rađe odradi dipseve gdje ćeš puno više gađati tricepsa. Ako voliš, na primjer, veslanje sa šipkom, široki hvat, puno rađe uhvati uži hvat veslanja. Takvim odabirom vježbi, to jest malom modifikacijom višezglobnih vježbi, ćeš osigurati da ruke preuzmu najviše tereta, ne najviše, međutim najviše moguće što mogu u toj varijaciji vježbe. Znači, kažem, sve uske varijacije push pokreta, ovdje dolazi u obzir i overhead press, i sve uske varijacije pull pokreta će puno više gađati tvoje bicepse i tricepse nego široke varijacije ili varijacije u kojima uopće ne osjetiš ruke. Tako da savjet 2 bi bio, probaj sve kompleksne vježbe raditi na način gdje su ti najaktivnije ruke. I savjet broj 3, nemoj zanemariti podlakticu. Ako ti prekrižiš ruke i podlaktice ti izgledaju kao dvije štangice, bez ikakvih crtica, bez ikakve veličine, nisi napravio dobar posao. Znači, dvije bitne stvari kod trenkanja podlaktice, to jest da ti podlaktica dođe do izražaja, je brachioradialis, koji ćeš izgraditi sa čekić curlovima, gdje su ti ruke u neutralnom položaju ili sa neutralnim položajem zgibova. Druga stvar kod podlaktice, unutarnji dio podlaktice. To ćeš dobiti kroz teške deadlifte, teške zgibove, držanje utega i različite varijacije krlanja podlaktice prema sebi. Tako da podlakticu nemoj zanemariti jer podlaktica ti je najvidljivija u najvećem postotku vremena. Kada imaš kratke rukave, podlaktica ti se sigurno vidi. Kada imaš duge rukave, najčešće ti je usko oko podlaktice. Kada zafrčeš košulju, vidi ti se podlaktica. Tako da vrlo je bitno izgraditi jaku podlakticu. Nadam se da ste izvukli nešto korisno iz videa i nadam se da će vam ruke rast. Ako još imate nekih pitanja, slobodno dolje u komentare, odgovaram na sve.